što vodi, je li za koji mandat? Ovo je prvi. Prvi. Uspješno vodi Novsku, razgovarali smo o svemu, povjeravali se jedan drugome. Mislim da je ovo dobro da se dogodilo. Dobro da se dogodilo zato što nama sve više svakodnevno koalicija Rada i solidarnosti prilazi ljudi takvih profila. Biće toga više, sve više budućnosti. I konačno, reći ću zadnju rečenicu. Nekad se govorilo kucno je čas ili sat, ja bih rekao sada sazrelo je vrijeme da konačno biramo sposobne, a ne podobne. Na tom tragu, Vlado, hvala tebi, hvala tvojim suradnicima, znam da to odluku nije bilo lako donesti. Ja sam prošao sličnu kalvariju i put u svojoj bivšoj stranci i znam o čemu. Koliko se treba skupiti, kako se kaže u želucu, gorčine, da se napusti ono za što se zalažeš cijeli život, jer ti nisi mlad čovjek, ko ni ja, u najboljim si godinama. Hvala ti na... Hvala Bogu da smo najboljim godinama, ti si nešto mlađi, ali ja se šlepam s tebe. Ratko se smija, Ratko nam je tu kolega. Prema tome, i naš profesor Jurčić. Šta hoću reći? Hvala ti na tome što si prepoznao koaliciju Rada i solidarnosti, koaliciju za premijera, 5 stranaka. Ne mala pomoć će nam to biti tvoji ljudi i podrška tvoja ovdje u Novskoj. Na tome se zahvaljujem svakom pojedincu koji dijeli svjetonazor s tobom, a ti podupireš ono za što smo se zalagali ovih 26 godina. Jedini, još jednu rečenicu, jedini razlog je da učinimo i od Novske, i od Zagreba, i od Hrvatske bolji grad za život svih ljudi i da ono što smo napravili do sada u svojim sredinama, konkretno Novskoj, Zagrebu, preslikamo na cijelu Hrvatsku. Hvala još jednom svima, posebno svakom tom pojedinačnom čovjeku i suradniku s kojim surađuješ svi ovih godina. Hvala i kolegama, profesoru Jurčiću, predsjedniku Novog Vala i kolegi Čarčiću, predsjedniku Reformista Narodne stranke, da smo došli ovdje. Idemo delati. Hvala Demi mome, hvala Dumboviću, hvala svima, Kuniću i svim ovdje dečkima i idemo delati. Jedno to.